Na polaganju vijenca, svečanim korakom, stupaj! Koordinacija udruga proisteklih iz Domovinskog rata koja je organizator ovog dana branitelja ovdje kod nas u Brodsko-posavskoj županiji. Drago što ste vi danas nazočni ovdje s obzirom evo na doprinos svih branitelja naše županije u cijelom Domovinskom ratu. Evo ovdje ispred spomen obilježja danas iskazujemo zahvalu, poštovanje i sjećanje 768 poginulih hrvatskih branitelja sa područja Brodsko-posavske županije i nažalost velikog broja civilnih žrtava Domovinskog rata. Iskazujem zahvalu njihovim obiteljima na žrtvi koju su podnijeli. Svim hrvatskim braniteljima, svim našim ratnim zapovjednicima koji su dali svoj doprinos, podnijeli ogromnu žrtvu za slobodu koju danas imamo. Zahvaljujem se koordinaciji udruga hrvatskih branitelja Brodsko-posavske županije na organizaciji ovog današnjeg dana. Veliki je ovo dan i podsjeća nas sve na žrtvu koju smo kao narod i kao društvo podnijeli, sa jasnom porukom da sloboda koju danas uživamo je upravo zahvaljujući hrabrosti i žrtvi hrvatskih branitelja. I to je istina koju stalno moramo ponavljati, iskazivati zahvalu ljudima koji su nas zadužili, biti uvijek dostupni njihovim obiteljima, biti uvijek uz sve hrvatske branitelje, uspostavljati takav odnos u društvu gdje su hrvatski branitelji prepoznati kao najsnažniji temelj samostalne i suverene Republike Hrvatske. Temelj Republike Hrvatske, međutim, evo, nažalost, ovaj dan uvijek od nas prilika da se aktualiziraju druge stvari, a to je, nažalost, da od velikog broja braniteljskih udruga, evo, na nekakvim centralnim obilježavanjima nema im baš puno. Branitelji su dosta danas i razjedinjeni, je li vam, evo, žalost? Uvijek je moj poziv prema svim hrvatskim braniteljima da očuvamo jedinstvo. To naše jedinstvo zapravo bila je i ostala naša najveća snaga i najsnažnije oružje. I zato i ovom prilikom pozivam sve hrvatske branitelje, iako su organizirani mnoge udruge, da budemo jedinstveni oko ovih naših ključnih ciljeva, odnosno ključnih postignuća i ciljeva koja želimo postići, a to je graditi našu zemlju, graditi našu Hrvatsku da bude još bolja. Puno toga smo učinili. Ostvarili smo većinu naših strateških ciljeva. Ono što je najvažnije, obranili smo se i oslobodili smo svoju zemlju. I danas ju zajedno gradimo. Gradimo je sa jednakim entuzijazmom onako kako smo ju branili. I u tim programima, u tim ciljevima imaju punu potporu Vlade Republike Hrvatske na čelu sa premijerom Plenkovićem. Ovih 6,5 godina dva naša mandata učinili smo ogroman iskorak u uspostavljanju partnerskog odnosa, upravo definirajući naše najsnažnije temelje, a to je Domovinski rat, žrtva hrvatskih branitelja i hrvatski branitelji. I na tom tragu moramo nastojati i dalje graditi i raditi. I poziv je svima da budemo jedinstveni u očuvanju upravo tih vrijednosti. Dobiva li vlada drugačije tumačenje svoje nego predsjednik Milanović ili ih drugačije iščitava? Ovdje, stajući pred ovim spomen obilježjem i odajući počast našim žrtvama Domovinskog rata, ne bih se upuštao u druge teme. Ono što mogu kazati da čvrsto stojim i predsjednik vlade i ja osobno pri svakoj rečenici, svakoj riječi koju smo izrekli, a mislim da će ovih dana u Hrvatskom saboru biti prilika da i naši saborski zastupnici koji će dobiti izvješća proanaliziraju na nadležnim odborima to stanje i dalje od toga ovdje u ovoj prigodi ne bi komentirao. Može samo još kratko, na kaznenom sudu se danas ponovno raspravlja o optužnici Marka Franciškovića. Okupilo se oko 100 njegovih pristaša, navodno je pronađen nož i suzavac. Ponovit ću. Dakle, danas smo ovdje sa ciljem
prisjetiti se naših žrtava, prisjetiti se hrabrosti hrvatskih branitelja. Odajmo im dužnu počast, posvetimo ovaj dan obrani domovine, sjećanju na sve hrabre hrvatske branitelje, sjećanju na svaku žrtvu ponaosob i sve druge teme i sva druga pitanja imaju neka druga mjesta i drugo vrijeme. Hvala vam lijepo. Thank you.